moramo spomenuti i te nekakve tamne strane, nećemo reći obrane Vukovara, jer ona je besprijekorna, bez mrlje, ali činjenica je da su, a to je govorila i doktorica Bosanac prilikom obljetnica Vukovara, da su u Vukovaru stradali i Srbi, prije svega srpski civili. Pa to nema nikakvog spora, dakle ne samo u Vukovaru, stradali su cijeloj Hrvatskoj. To naravno treba gledati, možemo gledati i odvojeno, možemo gledati u tom kontekstu. Dakle, nakon onoga što je bilo u Borovu je atmosfera doista, da tako kažemo, naelektrizirana i kreće, dakle tu sad imamo cijele ove priče sa Tomislavom Merčepom i njegovim smjenjivanjem, nestajanjem ljudi, dakle sad o koliko broj ljudi točno se radi, da li o 40, da li više, koji nestaju dakle iz Vukovara. Pa ja uvijek imam o tome isti odnos kao i prema bilo gdje da se događaju. Ja mislim da se te stvari nisu smjele dogoditi. Ja mislim da jedan necivilizacijski čin ne bi smio, dakle, samo svi koji smo bili tada ili kogod je bio u nekoj situaciji takoj, zna da racio je jedno, emocije i situacija u ratnoj psihozi je nešto sasvim drugo. Ali ja i dalje mislim dakle, da se necivilizacijski čin ne opravdava drugi necivilizacijski čin s jedne strane, a ako već se i dogodilo to, ono gdje smo trebali pokazati se civiliziraniji od onih koji su to činili i koji to nisu kažnjavali, da smo trebali procesuirati i istražiti što se točno dogodilo, tko je odgovoran za to i da netko odgovara. Bez obzira dakle, o kome se radi, jer znate šta se događa u suprotnom? U suprotnom se događa da u Beogradu negdje imate upravo tu varijantu, aha, dakle, ubijeni su Hrvati, ali su ubijeni Srbi. Jesu li kažnjavani, nisu kažnjeni svi Srbi, ali nisu kažnjeni svi Hrvati. I sad onda, kako prolazi vrijeme, više ljudi ne pitaju o kojem broju se radi, o čemu se točno radi, nego imate, dakle, te činjenice ostaju visjeti. I mislim da ono, da tu smo trebali učiniti više, ali to, dakle, ovo što ste rekli, to nema veze sa, dakle, s cijelom ovom pričom. Ja bih odvojio to pitanje pravosuđa presuda od jedne važne činjenice da ti zločini nisu bili planirani, da se radi o incidentima, da je vrlo važno gledati i njihovu kronologiju, a ne kako nam nameću, dakle, da je, eto, uvijek su Hrvati prvi počeli. Mislim, evo, ja sam živio u Sisku, pa znam, dakle, da li je to proljeće ili ljeto, nebitno, dakle, tih ljudi nema. Ne, bitno je zato što je riječ o razdoblju prije nekog otvorenog sustava. Pa dobro, znam, ali znaš, ako ti ideš posla i neko te zaustavi, više nikad ne dođeš ženi, onda je toj ženi to nije bitno. Dakle, da li je to bio nakon ustavne odluke ili neustavne. Naravno, čovjek zločin je bio civil, zločin, to smo se složili. Kafići su dizani u zrak, kuće su dizane u zrak, i Hrvati i Srbi su dizali kuće u zrak, tako da, ono, kiosci, da. Tako da, ono, svega je tu bilo i ono, ne trebamo to uopće ono, bježati od toga, treba istražiti, treba sankcionirati ako imamo svjedoke i to je ono, dakle tu ne treba uopće relativizirati stvari, ali kažem, ne treba niti poistovjećivati stvari, dakle ovo što je rekao Ante, dakle zna se što je bilo ciljano, što je, da li je negdje nešto se dogodilo ovako, ali ono, treba o tom pričati.